sredstava da se to postigne jeste dijalog općenito i religijski dijalog kao njegov bitni dio. Globalizacija s jedne i pluralizam s druge strane učinili su da religije i religiozni pojedinci sve više postaju otvoreni jedni prema drugima. Sve su češći međureligijski kontakti na osobnoj, institucionalnoj i doktrinarnoj razini. Redovni način tih susreta odvija se kroz dijalog koji je prvenstveno susret osoba i zbiva se na osobnoj razini, no ima važne i društvene posljedice. Neizvjesnost budućnosti i ljudske sudbine čini da dijalog mora postati redovni način ponašanja, a ne prigodno događanje. Dijalog općenito i religijski dijalog kao njegov bitni dio sve se više pokazuju kao nasušna ljudska i društvena potreba o kojoj će ovisiti budućnost. Udruženje studenata Fakulteta islamskih nauka u suradnji sa studentima Franjevačke teologije u Sarajevu je za vas pripremilo večer kamen. Večeras ćemo imati priliku gledati dva komada. Monodram Kako volan nema Bosne u izvedbi Faruka Efendića i Emina Dragića, studenata Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, te dramu Franjo i Sultan u izvedbi studenata Franjevačke teologije. Franjo Asiški se odlučuje na put u Egipat 1212. godine, 1219. godine. Muslimansku vojsku predvodi sultan Malik al-Kamil, nečak poznatog Salahudina, a kršćansku Belagiju. Iako je sultan bio spreman na primirje, papin legat Belagije je pozivao na oružani sukob. Određeni broj kršćanskih knezova htjeli prihvatiti sultanu u formu primirja, pa i Franju stade na njihovu stranu. Upozoravao je križare da nipošto ne idu oružani sukob, ali mršavog talijanskog prosjaka niko nije slušao. Križari su napali, doživjeli su jedan od najstrašnijih poraza. Poginulo ih je 5 do 6 hiljada. Al-Kamil ponovo predlaže primirje, a križari ga tek tada prihvatiše. Ova predstava je rađena po istinitom događaju. Sada vas prepuštam našim kucima. Uživajte. Mnogi su u burnoj istoriji Bosne pokušali ili osvojiti ili porobiti Bosnu. A kada im to nije uspjelo, onda su počeli sve glasnije i glasnije govoriti da Bosne nema. Pa koga si onda mislili osvojiti? Dakle, svim onim koji su na našu sreću samo pokušali osvojiti i porobiti Bosnu, poručuju kako vola nema Bosne, a Neretva muči. Kako vola nema Bosne, a Miljacka teče. Kako vola nema Bosne, a Sana ide. Ti misliš da ona ne ide, ali sad mi se hajvan pogleda. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbas, ide Lašva, ide Bosna, ide Železnica. Svi oni i one negdje idu, a ti čekiš. Nemaš kud. Ide Bolan i Ugar, tu utiče vojska, tu riba ima. Tu si ti trebao ribe fakat, a ne moju kuću rušiti. Ti si trebao zasjest s komšijama kraj Une i zapjevat Ahmeraka u večeri rane, a ne se fatat granata i po gradovima djecu ubijat, sram te bilo.
da imaš umalo duše, ko što je nemaš. Znao bi, dok god te rijeke teku, Bosne ima, a Vala i Hercegovine. A tebe nema ni u ovoj šubi na mom plafonu, gdje se džaka hajvani zavlače, jer u moju šubu na mom plafonu, u jedinoj sobi koju si mi ostavio, i hajvani kad se zavlače, postaju domaće životinje. A ti ni to ne možeš, znaš. Joj, kad te sveže, jel za veliki, jel za mali prst, pa te pusti niz vrbas da se ohladiš. Joj, kako ću te popiti, pivo moja, i zapjevat, ko što nikad niko zapjevao nije. Aj, otkako je Banja Luka postala, Amaran postala, aj, Nješa udovica postala, Aman postala.
Dišeš tako kao da si nagor ustrčao Franjo. A sjećam se. Ti bi dolazila laganim koracima. Ali bi stigla. Stigla bi, Klara moja. Uvijek bi ti stigla. A i kad bismo natrag išli, Opet bi ti laganim koracima stigla. Baš kao i sad do sada. Rat bjesni, Franjo. Toliki ubijeni na jednoj i na drugoj strani. Ali ne daj da te to umete u tvojoj nakani. Papini legati ne žele mi pomoći. Šta će ti pomoć jednog legata kad je Bog uzao? Klara moja, to samo tebi smijem reći. Ti ćeš me razumjeti. Čini mi se kao da je Bog pobjegao odavde, kao da ga nema. Da ga nema, ne bi ti srce tako ludo tuklo u grudima od želje da odeš tamo. To te on šalje, Franjo. Sjeti se kako si ti meni govorio. Sjeti se, Franjo. Uvijek me ti ohrabriš. Franjo, idi. Samo idi. A kad se vratiš, srešćemo se. Idi. Rekao je kako je moja nakana posve glupo srljanje u smrt. Očekivali smo takav odgovor, oče. Jasno je da ovo moramo obaviti sami. Bila bi nam od velike koristi njegova dozvola i pomoć. Pa rekao sam kako ću propovijedati evanđelje. A on mi reče, za tim đavoljim sinovima. Pa rekao sam kako sam spreman i na mučeničku smrt ako me ne budu htjeli slušati. Ni tada nije pristao. Želi sebe zaštititi. Na koncu je rekao da mogu ići, ali da me ovo ne šalje. Bojiš se. A govorio si mi kako bi poradi Boga želio i mučeničku smrt. Jesam, oče. Ali kako se ti trenuci bliži, tako me i strah uzima. Bojim se i ja. Ali ne za svoj život. Nego da li će nas vojnici sultana Al-Kamila htjeti propustiti k njemu. Zar ne strebiš od toga kako će sultan prihvatiti naš posjet? Pa sultan je učen čovjek. Prijatelj je našem caru i sam je nekoliko puta tražio primirje. Pa takav vođa puno obećava. Ponudio je uncu zlata za svaku kršćansku glavu, Franju. A to su dužnosti vojskovođa. Križari su im pobili mnogu djecu, žene vojnike, a razumljiv je njegov strah. Pobili su oni našu braću, žene i djecu odvodili u zarobljeništvo. Sveti mučenici! Ko je to? Govorite mi će bez prorati! Braćo, ne napadajte nas, to smo mi, propovjednici. Što radite ovdje izvan utvrda? Spremate zavjeru! Nismo izdajnici, od istog smo Boga. To je onaj propovjednik. Vidio sam ga danas kako izlazi iz Pelarnjeva šatora. Nadam se da ti uzoriti Pelarnje nije dopustio kakvu budalaštinu. Pustio mi je na volju. Ako idem sultanu u svoje ime, a ne u ime crkve i pape. I
I što si odlučio? Poći ću. A ti? I ja idem s ocem. Ovo ludilo je vidim zaraza. Na koliko se kladiš? Neće ni sata preživjeti. Možda ih ova ludost i sačuva, pa ću ja reći kako će do kraja dana sarapskih utvrda njihove glave visjeti. Hajde, kad već idete, uzmite mačeve, pa makar jednu nevjerničku glavu odrubite. Moguće biti milije nego da zalud ginete. Nikakva mača nećemo uzeti. Propovjedniče, slabo ćeš ti koga jezikom za glavu skratiti. Nego uzmi mač, pa idi u ime Božje. Bog o kojem ja propovijedam ne nagovara svoju djecu na udrubljivanje nijedne glasi, a kamo li glava? Zapovjedniče mnogobrojne križarske vojske, što se na križ zaklinjete i to Bož u ime Božje borite. Ja ne poznam tog vašeg Boga. Vidim ja da ti oštricu mača u ustima nosiš i plaziš njome kao zmija. Samo pazi da ti je ne iščupanim psima baci. Braćo, ne uzimajte za zlo. Otac Vanja je Božji čovjek. Dosta! Ovdje su na tisuće križarskih vojnika koji u ime Boga Svevišnjega biju bitku protiv neprijatelja. A koga vi bijete, propalice? Ne bijete vi nikog radi Boga, nego radi sebe. Ti si zapovjednik tolike vojske, uživaš toliki ugled i čast, dobivaš plaću, čitavo bogatstvo. Na jednu stranu gomilaju se glave koje si odrubio, a na drugu gomila se tvoje bogatstvo. Kako raste jedna gomila, tako raste i ona drugom za njom. Slušaj, propalica, odrubio bih ja i tvoju, ali kao što kažeš, od nje neću imati koristi, pa nije badava predati mač. Stići će tebe što zaslužuješ. Izdajniče! Stići će ono mene što mi je Bog namijenio, a ne ono na što si se ti hvalio. Ja izdajnik nisam. Poslušan sam Svetom Ocu, odan majci crkve, ali to što radite, to pravi put nije. Ne govori mi što je pravi put! Pobiti ih nego što? Čijeg su mi oteli? Možeš li pomisliti što proživljava kod tih đavoljih sinova? Ne možeš. Možeš li pomisliti što ja proživljavam zbog toga? Što ti znaš o tome? Ti znaš razgovarati. Ja ih znam pobiti! Pobiti sve do jednoga! Samo zbog nje. A sad se ljubite! I ne zanima me što će s vama biti. Odlazite šeitanski zaslanici. Na našoj zemlji nema mjesta za vas. Ničiji zaslanici nismo. Nitko nas vama ne šalje. Nitko osim Boga Svevišnjega. Recite vi tom svom Bogu, neka se okane čorava posla. Allah je jedan! Pustite nas do sultana Al-Kamila, pa ne nosimo oružje. Pa u tim troncima što biste i mogli nositi? Ovo je naš sveti džihad u ime Allaha Đelešanuha. I u njegovo ime vam zapovjedam. Idite ili ćete bez glave ostati. A kakav je to Bog koji glave skida da nas ni vidio nije? Koji si to ti da za Allahova djela suda tražiš? Allah je sve moguć! Recite sultanu Maliku da ga mali brat Franjo želi posjetiti.
i zamoliti za mir. Primirje je potpisano na nekoliko dana. Šta bi ti još više? Zapovjedniče, bezopasni su, a u vrijeme primirja utvrdi je dosadno. Pozabavimo se ovim budaletima. Pošalji glas do sultana. Dignite glave! Pozdravite sultana velikog Malika Al-Kamila, šeitan i kršćanski. Dolazimo u miru, veliki sultane. Ja sam taj koji je predložio mir. Ali ako dolazite iz križarskih utvrda, onda mir nije ono što vi želite. Govorio sam u svoje ime i u ime svojega brata. Ovdje ćeš govorit kako ti se kaže i koliko ti se kaže. Ne zamjerite mi. Ali moj jezik nije u vašem vlasništvu, kao ni moj nauk, ni moja vjera. Sve što je na mome posjedu u mojem je vlasništvu, pa i tvoj britki jezik. Sve što je i moje i tvoje u vlasništvu je Boga Svevišnjega. A šta su tvoj nauk i tvoja vjera? Moj nauk je sveto evanđelje, a moja vjera je Isus Krist. Ma dozvoli mi samo i moj mače ga ušutkati. Mač priča jedno, a ljudski jezik drugo. Koji od to tvoje jači? Mač svojom oštricom odsijeca glave, a jezik ludu glavu možda može i obuzdati. Sad ti, sultane, reci koji je jači. Da imam ludu glavu na ramenima, rekao bih da je ovaj prvi. Ali tvoja glava upravlja oštricama mača na bojištu. Ma nećeš tako govoriti sa vođom svetog džihada, ništa nije jedna! Almuazame, vrati mač u korice. Ovdje, kao što vidiš, sjevaju neke druge oštrice. A nisam se došao boriti s vama, sultane. A ti si, ako smijem primijetiti, došao mene spasiti. Jesam, sultane. Nisam se predstavio. Ja sam manji brat Franjo, a ovo je moj brat Iluminat. Mi smo propovjednici. Znam ko si. Čuo sam za tebe. Iznenađen sam da si uspio doći do mene. I ja sam iznenađen. Mislio sam da ću sigurno doživjeti sudbinu mučenika. To nipošto nije bilo isključeno. Moji vojnici su žedni krvi kršćanske. A željni zlata, koje si kao nagradu za njima raspisao. Vojskovođa mora naći načina motivirati umorne ratnike. Žene nekad nisu dovoljne. Pa posežem za zlatom. Znači ti si došao razgovarati? Ne vidim ni jedan drugi način kako bismo se razumjeli. Osim pokušaja da jedan drugoga obratimo na pravu vjeru. O čemu drugome imamo razgovarati? Učen si čovjek. Žeđaš za znanjem i istinom. Znam da imaš toliko toga što mogu naučiti od tebe.
Znači, ti si došao učiti, a ne poučavati. Postoji li bolji učitelj od onoga koji zna kako učiti? Imaš puno pitanja. Čovjek bez pitanja, čovjek je zatvorenih očiju. Ja sam uvijek mislio da vi, kršćani, na sve imate odgovore. I ja sam tako o tebi mislio. Vi imate tog svog proroka Krista koji vam je obećao spasenje. Krist nije nikakav prorok. On je sami Bog. Bog! Koji to Bog ponižen i izdan umire na križu? To nisu odlike velikog i moćnog Boga! Lako je gnjevom udariti po dušmanima, a puno teže je umrijeti za njih. Vjerojatno jest. Samo ne znam kako ti može pomoći umrli Bog. Moj Bog nije umrli Bog. On je vječni, uskrsli Bog. Vidjet ćemo to nakon pobjede. A koja je korist od pobjede? Ako ja pobjedim, znači da je Allah veliki moćan i da će se svi narodi samo njemu klanjati. I bit će mir. Onda tebi nije stalo do mira, nego do pobjede. A koja je razlika? Ako možemo označiti kraj ovom pokolju pobjedom, neka onda pobjeda i bude. Ali neka bude tvoja. Neka bude i tvoja, samo ako će označiti mir. Zar zaista želiš mir, sultane? Al Kamile, zar da s jednim kršćanskim propalicom o svetom džihadu razgovaraš? Ubijmo ih, glave im izvjesimo na zidine. Neka vide svi kako će se provesti oni koji našu vjeru ne poštuju. Al-Muazame, smirenost je od Allaha, žurba je od šeitana. Imamo goste i prema njima ćemo se tako i podnijeti.
nisam znao da krivovjerci za bližnje tako brinu. Posle vjerovanja u Allaha najvrednije djelo ispoljavati ljubav. Koliko primamo, toliko i dajemo. Moja vjera kaže da dajemo i više nego li primamo. Konačno, jednu tvrdnju kršćanina mogu prihvatiti kao svoju. Počastio sam te hranom, ali i plesom mojih robinja. Što kažeš na to? Žena je najljepši Božji stvor. Red kojemu ti pripadaš zabranjuje ti imati ženu. Ne zabranjuje meni red ništa. Ja sam tako sam odlučio. Vidio sam kako si uživao gledajući. Pa zar da ne uživam gledajući ljepotu koju Bog moj dade? Uistinu mi bilo suludo. Upravo jedna žena, moja je vjerni pratitelj, moja utjeha i moja radost. A ti si onda posve sretan čovjek. Pa ne dolikuje Božijem sluzi biti žalostan i potišten. Neka oni koji đavolu pripadaju hodaju obješene glave. Misliš li da muslimani pripadaju šeitanu, Franjo? Moram biti iskren i reći kako sam to vjerovao sve dok nisam došao u tvoj tabor. Dok su me vojnici vodili tebi, začuo se poziv na molitvu. Svi su stali i molili. Osjetio sam kako smo braća u molitvi jednome Bogu. Kako moj razgovor s tobom odmiče, ja stičem isti dojam. Čemu onda ovaj rat među nama? Almoazame, odvedi Franjina brata u Han. Staraj se da se u miru i dobro odmori. Ali, brate, šta će reći narod kada vide kako kršćanine u Han odvodimo, a naši prognani krova nemaju? Ne brini se za narod, nego da meni ostaneš poslušan, Almoazame. Punem te rahmetli ocem velikim sultanom Saladinom, ne ukaljaj nam vjeri ni roda. Ovo što činim upravo od oca rahmetli nauči. Kao što ti rekao, odvedi Franjina brata u Han. Franjo, znaš li kako su vojskovođe najusamljeniji ljudi? Svi dolaze njima za milost, za savjet, za pomoć. A kome mi da odemo? Znaš li da prezirem ovaj rat koliko i ti? Ništa me nije umorilo kao ubijanje. Jer da sam večeras odbio tvoj posjet i dao te ubiti, nikad ne bi znao kako mi jedan kršćanin može biti subatnik. Moram ti reći, kako su i moji stavovi o tebi i tvome narodu nakon ove večeri drugačiji. Velike riječi smo izrekli jedan drugome, a opet smo tako bespomoćni. Mir između tvoga Boga i moga postignut je samo u ovoj sobi. Ali veliko je to djelo Al-Kamena. Kad se vratimo, svaki svome narodu širit ćemo miroljubive priče jedan o drugome. Franjo, prijatelj, puno je ova zemlja krvi prolila da bi to lako cvijeće prikrila. Narod će se svaki čas pobuniti i brat će ustati protiv mene. Da ga dadem ubiti radi pomirenja s tobom. Ili da pustim, neka
smaknu mene, jer sam oprostio jednom kršćaninu. Slabići ne mogu opraštati. Opraštanje je osobina jakih. Ako će naš susret biti inspiracija za pomirenje kršćana i muslimana ikada u budućnosti, onda ovaj razgovor ima smisla. Ali mu sada ne vidim velike koristi, Franjo. Neka mi Gospodin podari smirenost, da prihvatim stvari koje ne mogu promijeniti. Neka mi dade hrabrost da promijenim stvari koje mogu promijeniti. I neka mi dade mudrost da ih razlikujem. Amen. Neka mi Allah podari smirenost da prihvatim stvari koje ne mogu promijeniti. Hrabrost da promijenim stvari koje mogu promijeniti. I neka mi dade mudrost da ih razlikujem. Alhamdulillah. Narod se buni. Age su ustale protiv kršćana u našem taboru. Moraš ih s mjesta ubiti i umiriti raju. Almuazame, dovedi Franjina brata iluminata. No glavu ću mu odrubiti, tako ću ih ja umiriti. Dovedi ga predame na okrsnuta, inače ću ja mači sukati. Vrijeme je da odeš, prijatelj. Ali Kamile, kako ćemo zaustaviti ubijanje između tvoga i moga naroda? Bili bismo naivni i ti i ja, kada bismo pomislili kako jedan razgovor može sve riješiti. Moja riječ će biti moćna onoliko koliko tvoj glas o meni bude dalek. U tom slučaju, i moja riječ će biti moćna onoliko koliko ti svoj narod budeš poučavao kršćanima. Ne može se u ime Boga ubijati, Al-Kamile. Ne može, Franjo. Almuazame! Iziđi pred tabor i smiri raju. Šta da im kažem? Kako štiti živote kršćana, jel? Zaklinjem te ocem Rahmetli sultanom Saladinom koji te na poslušnost meni poslao. Zaklinjem te krvlju bratskog Almuazame. Pomozi mi da sačuvam živote ovim ljudima. Franjo, primi ove darove. Moji vojnici će te odvesti pred križarski utvrđaj. Al-Kamile, ja darove ne primam. Siromašan sam i takav ću umrijeti. Hvala ti. Ako mogu nešto darovati, samo reci. Sviđa ti se moja robinja? Sviđa mi se. Darovat ću ti. Al-Kamile, jesmo li prijatelji? Prijatelji smo. Onda ću biti iskren, jer prijatelji se ne lažu. Tvoja robinja me u toku plesa zamolila da ju spasim.
Imala je sve što je željela. Bila je prva među mojim robinjama. Još ti nešto moram reći. Tvoji vojnici kad su je zarobili i doveli u tvoju utvrdu, nisu znali da je ona kći glavnog zapovjednika križarske vojske. Mudro, promišljeno, prijatelju. Uzimaš mi najvrijedniji ratni plijen. Molim te, poslušaj me. Tvoja robinja, ocu zloglasnom zapovjedniku križarske vojske strašno nedostaje. Od tuge se u zvijer pretvorio i samo za krvlju tvojih vojnika žeđa. Molim te, dopusti mi da mu vratim kćer. I možda naš susret uistinu urodi tako željenim mirom. Ako je toliko mojih vojnika prolilo krvi radi jedne robinje, onda zaud mučeničke smrti u ime Allaha. Ubojice nisu od Boga, dragi prijatelju. Jasno je to i tebi i meni. Oni su pukolj i u tvome i u mome žitu. Prenijećeš selam zapovjedniku križarske vojske i reći neka brine o svakom svojem vojniku, kao što sam ja brinuo o njegovoj kćeri. A ovaj mir koji je između nas postignut, sad je u njegovim rukama. A sada idite, velike nade polažem u vaš hod. Hvala ti, prijatelju. Spomeni me se u svojim molitvama, sveti čovječe. Braćo, otvorite! To smo mi, propovjednici. Zar vas nisu probili propalice jedne? Nisu. Primili su nas ko najbolje goste. Svet čovjek, a lažni. Pitam se, poznajem li ja uopće tog tvog Boga? Brate, moraš me pozvati zapovjednika. Zapovjednik odmara, a ta tvoja luda glava sigurno će letjeti ako ga probudiš. Ono što mu moram reći, vezano je za njegovu kćer. Kćer? Pa znaš li da će nas na spomen njezina imena pobiti sve do jednoga? Brate, doveo sam zapovjednikovu kćer kući. Zapovjedniče! Bolje da sam ti glavu odgubio odmah, nego što sam dopustio da se poigravaš sa mnom, propalico jedna bezvrijedna. Veliki sultan, mali Abdamet ti šalje pozdrave i govori ti kako je pomirenje između kršćana i muslimana sada u tvojim rukama. O čovječe, koji si mi vratio moj mir, dopusti mi da idem za tobom i budem ti sluga poslušni. Nikakvog slugu sa sobom neće uzeti, ali brata uvijek s radošću